ponovit ću vam to još jednom, međutim prije toga, ako dozvolite, rekao bih današnju epidemiološku situaciju koja je stabilna, koja je dobra, međutim još nije vrijeme za procjenu onih krajnjih elemenata i kada će doći kraj ove epidemije. Dakle, danas je 485. dan, novo zaraženih je 43, što je u odnosu na pre 7 dana znatno manje, kada ih je bilo 146, pre 14 dana bilo 275, prema tome i dalje je prisutan pad broja novo zaraženih. Broj aktivnih slučajeva u ovom trenutku je 517. Jučer je testirano 1992 osobe, s obzirom da je bio neradni dan, i postotak pozitivnih među procijepljenih je 2,16%. Na bolničkom liječenju se i dalje smanjuje broj naših sugrađana koji su u bolnicama, dakle imaju 251, od njih je 18 na respiratoru. Nažalost, preminula su dva naša sugrađana, dakle ukupno imamo brojku od 8190. Zaključno sa jučerašnjim danom utrošeno je 2.389.000 doza cjepiva i cijepljeno je 1.456.758. Sa dvije doze cijepljeno je 932.883 naših sugrađana. S tim brojima dosegnuli smo 43,3% cijepljena odraslih sa najmanje jednom dozom, što je možda upravo, kao što ste me pitali, razlog mojem jučerašnjem otvorenom pismu koje sam napisao i kao ministar, međutim, i kao liječnik, i kao vaš susjed, i kao jedan od građana Republike Hrvatske. Naime, ako gledamo nadovezujući se i na ovo što je kolegica ministrica turizma govorila, moramo se komparirati sa nekim zemljama koje također su turističke zemlje. Dakle, Italija sa 62%, procijepljenosti, Španjolska sa 57, Portugal sa 53, čak i Grčka sa 49% su ispred nas. Evropski prosjek je 55. Međutim, mi možemo i moramo više. To je potpuno jasno. Govorimo o novim okolnostima, govorimo o novim sojima, govorimo o povećanoj mobilnosti i naših građana ili turista. Vjerujem da vam nije promakla vijest iz Južne Amerike gdje se pojavio, u stvari već je neko vrijeme prisutan, od prošle godine još u Peru, takozvani andski soj, odnosno lambda soj, točnije C37 soj novog virusa, koji je, opet bi rekli, malo zarazan.